Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik. Iz sadržaja, između ostalog, izdvajamo. Vjerujem kako će izvršna vlast u Federaciji BiH uskoro biti formirana. Za naš program poručio predsjednik HDZ-a i HNS-a BiH Dragan Čović. Pronatalitetne mjere o potpori obiteljima s više djece u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj urodile plodom. Donosimo priču iz Gruda. Provjerili smo zašto poskupljuju cigarete te što o poskupljenjima misle građani. Cijene rastu i u staračkim domovima, no liste čekanja i dalje su duge. Posjetili smo starački dom u Međugorju. Vjerujem kako će izvršna vlast u Federaciji BiH uskoro biti formirana, izjavio je za naš program predsjednik HDZ-a i HNS-a BiH Dragan Čović. O aktualnoj političkoj situaciji s Čovićem je razgovarala naša Olivera Dimač. Koliko ove nesuglasice u bošnjačkim strankama mogu sudjelovati na dalje uspješno? Pa dobro, ja sam očekivao da ćemo i do kraja prošle godine završiti sve procese implementacije izbornih rezultata, kad je u pitanju i vlada federacije i vijeće ministara. Donakle se to razvukle, u vijeće ministara smo konačno završili. Rekli bi, kasnili smo mjesec dana i ja vjerujem već od sutra, odnosno za dva dana, ćemo prvu redovitu sjednicu vijeća ministara sa jednom dinamikom kojom ćemo nadomjestiti sve ovo vrijeme, pa možda i zadnje dvije, tri godine u radu. Što se tiče vlade federacije i nesporazuma koji se već osjetili kod imenovanja vijeća ministara za neke političke opcije koji su bili dio te, ajmo po znacima navoda reći, smorke, pokušavaju se prenijeti razinu federacije. Ja sam uvjeren da ćemo i također razinu federacije završiti na način da ćemo imati imenovano predsjednika vlade u narednih 15 dana, kao što smo imali gospođu Krišto kao predsjedatelja vijeća ministara, i da onda ostaje jedan dio rasporeda resora, recimo da to ne bi smjelo trajati duže od 20 dana. Jučer ste bili u Zagrebu, što ste razgovarali sa premijerom i ministrima? Da se vratim samo još na naš prostor, jer se tiče i toga. Znači, ovdje smo usvojili, spomenuli ste proračun na federalnom razini, a nismo još nismo riješili pitanje izvršne vlasti. A na razini Bosne i Hercegovine riješili smo pitanje izvršne vlasti, a nismo proračun. Znači, mi želimo apsolutno fiskalno kroz ovu kalendarsku godinu sve riješiti, proračuna imati, pa onda ako treba rebalanse praviti, svaki pravi 4-5 mjeseci, to je manji problem, ali da time pokažemo da ova koalicije, ali ovo partnerstvo da funkcionira na tragu onog općeg sporazuma koji smo potpisali. Što se tiče sporazuma naših koji smo imali sa vlasti izvršnom, zakonodavnom u Republici Hrvatskoj, svi institucije Republike Hrvatske, vjerojatno ste mogli vidjeti u zadnjih par mjeseci da je više ministara vlade Republike Hrvatske bilo u posjeti Bosne i Hercegovine. Mi smo s naše strane u ime Hrvatskog narodnog sabora organizirali jednu koordinaciju sa nositeljima vlasti u Republici Hrvatskoj. U javnosti smo to percepciju napravili kao političke dogovore HDZ s jedne i s druge strane, da to ne bi neko krivo protumačio. Ovih dana vidjeli ste da smo imali u posjeti ministra obrazovanja, gospodina Fuksa. Ja sam u nedjelju imao razgovore sa ministrom Filipovićem, koji je zadužen za područje energije, okoliša i tako dalje. Mnogo šire je ovaj taj resor. Također, jučer sam imao razgovore sa ministrom financija, koji nam je bitan zbog šengenskog režima, jer kao što s naše strane granice imate graničnu policiju, imate i carine, tako i s druge strane Ministarstvo financija pokriva taj dio i želimo stvoriti ambijent na granici koji bi omogućio našim ljudima da ne osjećaju bilo kakav teret režima koji je sam sporazum Šengena nametnuo kao takav. I naravno sa gospodinom Berošom kad je u pitanju zdravstvo, jer želimo još potaknuti tu našu suradnju i osigurati jednu razinu više suradnje u razmjeni tih iskustava kad je u pitanju zdravstvo. Da vas podsjetim, prije recimo 15 ili 20 godina, bar 20-30% naših ljudi išli na operacije ili kraće druge potrebe rješavati u Zagrebu, u Splitu ili nekoj drugoj instituciji. Danas je to na 2%.
maksimalno možda 3%, i ta suradnja želimo i dalje dati, prije svega u području znanosti i osposobljavanja naših ljudi, a onda kroz to prije svega riješili smo problem ne samo zdravstvene skrbi, nego i svega drugog kad je u pitanju proračuna Bosne i Hercegovine, opterećenja, financijska, fiskalna, socijalna, ekonomska, sve je vezano s tim. Naravno da sam imao razgovore, evo ostavit ću za kraj predsjednika vlade sa Grlićem Radmanom, ministrom vanjskih poslova, gdje smo također analizirali uspjehe zajedničkog djelovanja kad su u pitanju administracije iz Brisela, i to uistinu moramo na jedan poseban način zahvaliti Vladi Republike Hrvatske, gospodinu Grliću Radmanu, prije svega predsjedniku vlade, i dogovorili smo da negdje u 4. mjesecu otvorimo i konzulat Republike Hrvatske u Orašju. To bi još jedan iskorak bio i to će se desiti, ja se nadam, do sredine 4. mjeseca. I na kraju, ajmo reći šlag na ovo sve, je bio razgovor sa predsjednikom vlade, gospodinom Plenkovićem, gdje smo neka 2 sata sve ove teme raspravili, zajedničke projekte, južnu interkonekciju koja nam je bitna zbog plina, kako uču zajedničke projekte, obzirom smo sad u kandidatskom statusu, koji mi kažemo često ništa bitno nije promijenio, ali promijenio u korelaciji odnosa između nas i Brisela. Ulazimo u sustav financiranja velikih bitnih projekata. Do sad je bila prekogranična suradnja oko nekih manjih projekata kroz naše općine, naše županije. Sada bi to trebalo biti izraženo veliki projekti. I tu nam treba sad jedno bitno osposobljavanje naših ljudi. Primarno, ja opet govorim, mladih ljudi koji mogu biti dio takve jedne logistike, da te projekte pripremamo zajedno s njima. A bezbroj projekata u području i prometne infrastrukture, energetske infrastrukture, a da ne govorim u području ekologije, tu imate neograničene mogućnosti povlačenja sredstava. Evo, u najkraćem, znači, imamo jednu dinamiku susreta koja će se nastaviti prepoznati, a nemojte da vas iznenadi da će u narednih 10 dana nositelji izvršne vlasti sa razne Bosne i Hercegovine biti posjeti Republici Hrvatskoj, da će prvi ljudi vlasti izvršne iz Republike Hrvatske ići u naredna 2-3-4 dana dolaziti u Bosnu i Hercegovinu na sve naše skupove, i time dajemo jednu potporu jedni drugima. HNS, samo molim vas, kratko, šta možemo očekivati? HNS, izborno je redovno sabor, nakon prošlogodišnjeg izvanrednog, redovitog koji se vezao za lokalne izbore, sad za opće to nam je obveza. Ja mislim da će poručiti snažnim porukama zajedništva unutar hrvatskog naroda, ono što trebamo napraviti da bi ovo što smo sad postigli na izbornim, kroz izborni rezultat, da još više ojačamo kroz nekakav institucionalni dio, primarno naravno riješiti izborni zakon, osigurati da više nikada Hrvati ne biraju hrvatskog člana predsjedništva. Vidite, to još treba dopuniti od onog svega što smo radili zadnjih godinu dana u pokušaju da riješimo pitanje izbornog zakona. Naglasak moj će biti na jednom dokumentu, jednoj deklaraciji koju ću vezati sve ono što smo do sada radili kroz 10 naših prethodnih sabora, tako da pošaljem jednu poruku domaćoj javnosti, hrvatskom narodu, partnerima kod Bošnjaka i predstavnika srpskog naroda i naravno međunarodne zajednice. Ja sam uvjeren da mi trebamo predvoditi sve procese u Bosni i Hercegovini, unutarnje stabilnosti, zaživljavanja pravne države i naravno ovih integracijskih perspektiva i kad je u pitanju Europske unije, ali sve druge integracije. Hvala. Hvala. A o uspostavi vlasti na federalnoj razini danas je govorio i predsjednik SDP-a Nermin Nikšić. Kazao je između ostalog da stranku za nove generacije trojka više ne smatra partnerom. U ovom periodu koji je pred nama pokušavamo do ponedjeljka najkasnije da osiguramo potpise naših zastupnika koji bi demonstrirali jasnu parlamentarnu većinu u predstavničkom domu parlamenta federacije, što bi onda prezentirali pogotovo OHR-u i partnerima iz međunarodne zajednice, i naravno nakon što Centralna izborna komisija obavi svoj posao da sjednemo i donesemo odluku kao partneri 2 bloka da podržimo rukovodstvo federacije ili ne. Još uvijek su tu podijeljena mišljenja da ili ne izabrati i podržati potpredsjednika Federacije reda bošnjačkog naroda koji dolazi iz SDA ili ne podržati. O tome, kažem, razgovaramo i sa našim partnerima iz međunarodne zajednice. Zastupnički dom parlamentarne skupštine BiH ponovno je danas usvojio ukidanje trošarina na gorivo, pa je na potezu ponovno Dom naroda kako bi se omogućilo smanjenje cijena goriva. O ovoj i drugim temama sa zastupnikom Predragom Kožulom razgovarala je naša Branka Jukić.
Današnja sjednica zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, dakle državnog parlamenta, trebala se očitovati o prijedlogu šerifa Špage iz SDA o izmjenama i dopunama zakona o plaćama u institucijama Bosne i Hercegovine. Međutim, sve je promijenilo jučerašnji stav povjerenstva za financije i proračun Bosne i Hercegovine, koje se nije složilo sa takvim razmišljanjem zastupnika stranke Demokratske akcije. Zato molimo gospodina Kožula, koji je također član toga povjerenstva, da nam malo pojasni situaciju. Hvala vam. Dobro, hvala vama. Pa, a kad već govorimo o tom zakonu koji je SDA, odnosno gospodin Špagu, predložio na dnevni red, on se tiče eventualnog budućeg povećanja plaća na razini institucija Bosne i Hercegovine, dakle na temelju povećanja osnovice za obračun plaća. Bit tog zakona, mi smo rekli i na povjerenstvu, to je zakon i dobro konteksta i dobre namjere. Dakle, nitko normalan u ovom parlamentu nema ideju da se plaće na razini institucija Bosne i Hercegovine trebaju i moraju povećati izabranim imenovanim dužnosnicima. Ali je činjenica da te plaće trebaju rasti vojnicima, policajcima i državnim službenicima koji za relativno male plaće rade institucijama Bosne i Hercegovine. I nije problem u zakonu, nego u tome što je taj zakon preuranjeno stavljen na dnevni red. Taj zakon se mora vezati uz proračun institucija Bosne i Hercegovine. Taj proračun mi još nismo vidjeli, očekujemo ga od strane novog vijeća ministara. I stav povjerenstva za financije i proračun juče je bio da se obveže vijeće ministara da ono paralelno i istovremeno sa donošenjem proračuna donese izmjene zakona o plaćama i naknadama koje ćemo onemogućiti povećanje plaća onih najviših plaća, dakle plaća izabranih imenovanih dužnosnika, a ostaviti mogućnost povećanja plaća svim ostalim poslanicima u institucijama Bosne i Hercegovine. Sada na kraju glasovanjem odbijeno je mišljenje povjerenstva. Zaduženi dakle, ste da ponovno... napravi mišljenje povjerenstvo. Mi ćemo da kako među vremenu vidjeti s našim koalicijskim partnerima da li imaju oni povjerenje u vijeće ministara. Vijeće ministara je spremno skupa sa proračunom napraviti jedno takvo rješenje. Bitno je da se to rješenje uz proračun pojavi, ali da bude temeljeno na brojkama iz proračuna, na onom osnovici koja bude predložena u proračunu. Mi to ne znamo, mi sada imamo novo vijeće ministara, ono će raspraviti o nominaciju proračuna koji je već bio pripremljen u starom sazivu vijeća ministara, ali novo vijeće ministara će eventualno to u nekoj mjeri mijenjati, tako da ostaje nam otvoreno šta će to biti. Isto je ostajanje i kada je u pitanju zakon o trošarinama, to jest akcizama, nekako ta izraz je prijemčiviji u općoj javnosti. Pa ne bih... Nema nikakvih novina. Pazite, zastupnički dom je napravio jedan korak ka ukidanju akciza. Dakle, zastupnički dom je usuglašeni tekst zakona o trošarnama koji... Prije 10 mjeseci. Danas ga je ponovo usuglašeni tekst. Dakle, mi smo usvojili usuglašeni tekst. Dakle, usuglašeni tekst jer je on bio u različitoj verziji usvojen na oba doma. Zatim ovaj zakon ide vjerojatno vrlo brzo i na Dom naroda, a u međuvremenu će i novo vijeće ministara eventualno imati taj zakon u svojoj analizi, moći se o njemu očitovati, eventualno predložiti nešto slično ili bolje, ali što se tiče zastupničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, mi smo završili posao sa ukidanjem akciza privremeno na pola godine, trošarina, to je ovdje gotov posao, dalje ta procedura ide u Dom naroda. Evo, ja danas ovdje ne bih špekulirao, Dom naroda, vidjeli se da je danas Središnje izborno povjerenstvo potvrdilo mandata za Državni dom naroda, očekujemo najprije formiranje konstituirajući sjednicu Doma naroda i potom dalje radne sjednice sa svim novim materijalima koje smo mi imali, ali i materijalima pa i materijalima koje se tiču trošarina, akciza. Hvala vam najljepša. Hvala. Poštovani gledatelji, bio je to gospodin Predrag Kožul, šef zastupnika kluba zapravo HDZ-a BiH u zastupničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine.
Visoki predstavnik je nelegalan i nema nikakve nadležnosti nad Republikom Srpskom, poručio je Milorad Dodik komentirajući saslušanje Kristijana Schmidta pred parlamentom Velike Britanije. Dodao je i kako mu se sviđa ideja da se Schmidt proglasi personom non grata u Republici Srpskoj. Ako je njegova sva uloga zasniva se na tome, to mi znamo, da ode u Britaniju tamo plaćenim muslimanskim lobistima koji vode određene tamo tijela po Britaniji, govori ono što oni žele, a on uvijek žele da čuje nešto loše u Republici Srpskoj, to je njegova priča, ali on naprosto nije legalan. On je izabran, kako predviđa Dejtonski sporazum, i on je u Republici Srpskoj. Nije prihvaćen, vidim da u medijima postoji kvalifikacija kao Schmidta ne prihvata Republika Srpska, nije tačno da ga ne prihvata Republika, samo Republika Srpska, nego ne prihvata ni Savjet bezbednosti. A u Savjet, kroz Savjet bezbednosti ga ne prihvata mnoge druge zemlje. A usput da vam kažem, i oni kojima ja komuniciram ovih dana ili prethodnih mjeseci, pa kad dođe ta tema, javno podržavaju Schmidta, a kad sjedu s nama, sprdaju se s njim. Županija Zapadnohercegovačka jedina je u federaciji u protekloj godini imala pozitivan prirodni priraštaj. Prošle godine pozitivno je odjeknulo i donošenje pronatalitetne mjere o potpori obiteljima s više djece. Posjetili smo općinu Grude i provjerili kako se u praksi provode demografske mjere. Goran Kutle. Nesigurno razdoblje u kojemu živimo, gotovo pa svaku demografsku politiku, može baciti na koljena, no u Županiji Zapadnohercegovačkoj ne razmišljaju tako, a ona redovito jedina u federaciji bilježi pozitivan prirodni priraštaj. Zato su i demografske mjere u vrhu prioriteta, a prošlogodišnja odluka o potpori obiteljima s troje i više djece na mjesečnoj razini već daje prve efekte. Tako je u posljednja tri mjeseca prošle godine, od kada se mjera počela provoditi, zabilježeno ukupno 1626 zahtjeva za tu vrstu potpore. Ja se nadam da će kroz te mjere se još dodatno učvrstiti pozitivan prirodni prirast i da ćemo mi u narednom periodu uz gospodarski rast i sve ostale faktore koje imamo na području naše županije dobiti jednu pozitivnu klimu, pozitivno održaće. I napominjem da ova mjera je na neki način podizanje obitelji, znači vama da se olakša odluka za podizanje djece. Za tu svrhu u protekloj godini izdvojeno je preko 3 milijuna maraka iz proračuna, a u ovoj godini planira se izdvojiti 10,3 milijuna maraka, a tu su i drugi oblici potpore za nezaposlene majke, dok se u budućnosti promišlja i o dodatnim potporama obiteljima i mladima. Mi smo, da podsjetim, u travnju prošle godine podigli i za žene koje nisu u radnom odnosu sa 250 na 350 i sa 6 mjeseci na godinu dana prilikom rođenja djeteta na području naše županije. Žena koja je u radnom odnosu ima 300 maraka jednokratne pomoći, a žena koja nije u radnom odnosu ima 500 maraka jednokratne pomoći. Općina Grude, iako je po broju stanovnika mala, gospodarski je jedna od jačih na razini federacije. Prosječna plaća je nešto manja od 1200 maraka, što je više od federalnog prosjeka. Posljednjih godina, prema riječima načelnika Grizelja, zaustavljen je pad broja rođenih kroz godinu i on se kreće oko 150. Naveo je kako su demografske mjere promišljali cjelovito, i to od rođenja mlade osobe do njenog prvog zaposlenja, a izdvojio je neke od njih. Prvo rođeno dijete 500 maraka, drugo rođeno dijete 1500 maraka i treće rođeno dijete 3000 maraka, dakle i svako sljedeće naravno. Imamo od ove godine i jednu mjeru gdje smo svoj djeci, a pet je ukupno vrtića na području naše općine, znači svoj djeci koja pohađaju dječji vrtić, odnosno svim obiteljima, po jedan mjesec općina plati. Ističe se i mjera organiziranja produženog boravka za djecu do petog razreda u dvije od tri osnovne škole na prostoru općine, gdje općina financira sve materijalne troškove, participira u plaći nastavnika koji ostaje raditi s tom djecom, a roditelji participiraju oko ishrane, oko prehrane tog djeteta, gdje dijete dobije užinu i ručak, gdje znači roditelj ujutru prije polaska na posao dovede dijete u školu i poslije polaska
s posla dođe po svoje dijete. Prostor Zapadne Hercegovine ima izrazito emigracijsku povijest, a suvremeni trendovi utjecali su na smanjenje broja djece u obiteljima. No tko zna, možda u nekoj bližoj budućnosti budemo govorili o pozitivnom demografskom zaokretu BiH, a upravo Županija Zapadnohercegovačka bude predvodnik tih procesa. Uz brojna poskupljenja životnih namirnica, na red su došle i cigarete. Odluka o novim cijenama na snagu će stupiti 1. ožujka. Najavljeno poskupljenje udar je na džepove građana koji konzumiraju duhanske proizvode, a riječ je o 39 vrsta cigareta. Posve je jasno kako je pušenje teška ovisnost i da se pušači uvijek brane kako su im cigarete luksuz kojeg se neće lako odreći. S obzirom na najavljena poskupljenja, građani su podijeljena mišljenja o ovom pitanju. Evo, najavljeno je poskupljenje cigareta. Što kažete? Iskreno nisam pušač, tako da mi ne dotiče ta odluka. Međutim, zbog sugrađana grada Mostara i cijele Bosne i Hercegovine, jer ima dosta pušača, mi je žao, ali ipak cigarete su luksuz. Smatrate li je luksuz pušiti danas? Pušiti, jes. Pa što da ne? Bolje kupiti ništa drugo nego cigare. Mislim, neće se svak složiti, ali tako je. Jel to novi udar na građane? Pa ni, zašto bi bio? Ko puši, nek puši, ko ne puši, ne puši i to je to. Smatrate li je li luksuz danas pušiti? Pa uvijek je luksuz bio. Ja sam se toga poroka ukanula baš zbog visoke cijena. U ono vrijeme, prije 10 godina. E pa sad neka gospoda, ako voli, neka izvoli. Ako će se trovat, nek se truje s osobnim novcem svojim, a ujedno i sa cigaretama. Drago mi je što su cigarete poskuple, volio bi još 3 puta da poskuple. Pa, molim? Pa luksuz je pušti, čitav život bio, pa tako danas. Podržavam poskupljenje cigareta. Uprava TDR Sarajevo 26. siječnja ove godine donijela je odluku o visini novih maloprodajnih cijena cigareta za BH tržište. Od 1. ožujka cijene pojedinih marki će biti veće za 0,10 maraka po kutiji. Riječ je o reguliranom tržištu i poskupljenju, kazao je Admir Čavalić, ekonomski analitičar. Kogod konzumira cigarete morat će više da plaća za navedeno, a to podrazumijeva da više raspoloživog dohotka odvaja za taj trošak. E sada, pošto je riječ o neelastičnoj potražnji, šta to konkretno znači? Dakle, cigarete znamo kreiraju određenu ovisnost, ta ovisnost onda vodi neelastičnoj potražnji, što znači da potrošač nije spreman tako lako da se odrekne datog užitka i da vrši substituciju datog proizvoda. Za razliku od nekih drugih proizvoda kada poraste cijena, dakle kada poraste cijena kod nekih drugih proizvoda, mi možemo donijeti odluku da se odreknemo tog proizvoda ili da smanjimo potražnju za tim proizvodom, to se ne dešava kod cigareta i to vješto koriste s jedne strane, dakle ponuđači, kompanija, s druge strane država, dakle i zbog toga znatno opterećuje same cigarete. Zadnjih 10 godina svjedočimo znatnom padu broja pušača na legalnom, ali raste broj korisnika na ilegalnom tržištu. To se upravo desilo u Bosni i Hercegovini, prije svega zbog izuzetnog opterećenja od strane države, dakle među najvišim nametima i većina onoga što platimo, dakle preko 90% cijene cigarete se odnosi na namet države. Zašto se to radilo? Dakle, jednostavno se nije vodilo računa, dakle, o realnom dohotku naših građana, već se radila nekakva usklađivanja sa EU standardom, iako Bosna i Hercegovina još uvijek nije ušla u EU. Zabrinjavajuće je kako se potrošači okreću ka alternativnim proizvodima i crnom tržištu, gdje nabavljaju određeni proizvod po nižim cijenama, ali daleko lošijoj kvaliteti. Prema riječima Čavalića, BiH treba uvesti optimalno fiskalno opterećenje na duhanske proizvode zbog ranije spomenutog crnog tržišta. Mjesečni prihodi starije populacije u Bosni i Hercegovini nisu dovoljni za život dostojan čovjeka. Cijene rastu iz dana u dan, a takva je situacija i u domovima za starije. Unatoč visokim cijenama liste čekanja su duge. Jedan takav u Međugorju je pronašao kolega Marin Suton. Nikola Vasilj iz Međugorja imao je težak život. Proveo je domovinski rat u svom rodnom kraju, a mirovinu uspio zaraditi u Njemačkoj.
Nakon smrti žene odlučio se za dolazak u starački dom Kraljica Mira i, kako kaže, nije mogao donijeti bolju odluku. Molio sam i da me ovdje prime, iako je bilo da trebam čekat, ja kad ne more, ja dolazim odmah, krevet mi pravite, ko te pita da bude na zemlji, ne more samoća, gora od glada. Ja kažem, ovo je Božja providnost, postare dane da se more doći ovdje, ali ne more svak doći. To i samci, jarnici, ako je radio 40 godina, ima 400 mara, ne mora on doći. Jedino ako ima dicu po svitu, neđe da oni mogu to financirati. Upravo tako, tri prosječne mirovine ne mogu biti dovoljne za starački dom. Konkretno cijena u Kraljici Mira je 1200 maraka, pa i više od toga, zavisno o stanju štićenika. No, unatoč tomu, duge su liste čekanja i puni starački domovi u cijeloj Hercegovini. Imamo i 47, imamo dosta podugačku listu čekanja. Evo ja, da vam budem iskrena, dobijem po nekoliko poziva dnevno. Za smješta ljudi su u neku ruku, ne mogu reći očalni, ali mole nas doslovno da im oslobodimo mjesto. Ja jedino što mogu učiniti, proslijediti i drugima. Iako i danas vlada stigma kada je u pitanju odlazak starih i nemoćnih u staračke domove, polako se ljudi sve više odlučuju da u svojoj trećoj životnoj dobi imaju 24-satnu njegu i sve što im je potrebno iako nisu u svom domu. I dalje se vodi to kao da je ovo mjesto napuštenih. Ja ne mogu govoriti za druge domove, mogu reći o našem, da je ovo sve samo ne mjesto napuštenih. Nikome nije lako ostaviti svoje domove, svoju obitelj, doći ovdje. Svi oni imaju taj proces prilagodbe, kako štićenici, tako i njihove obitelji, ali na kraju stvarno svi budu zadovoljni. Niko nikoga ne dovede ovdje zbog toga, evo ja ću dovesti majku, oca, baku, djeda, pa se vi sada brinite. Svakoga natjera nekakva ljuta muka, ajmo tako nazvati. Sve su to ovdje štićenici sa tim dijagnozama, demencija, Alzheimer, koji stvarno traže 24 sata skrb, educirano, sposobno osoblje, tako da je prosto nemoguće da obitelj to može sama uskladiti sve. Upravo zato starački dom ima liječnika, medicinske sestre, njegovateljice, socijalne radnice i sve ono što treba jednom štićeniku. Roberta Jelavić nije se mogla zamisliti da radi u jednom staračkom domu, no sada u životu i brizi za starije gleda potpuno drugačije. Iskreno nisam, jednostavno, tako je potrebno. Prije toga sam isto radila u jednom staračkom domu, sad mi je ovo drugi posao i stvarno zadovoljno. Sad kad me neko pitao vidim li se negdje drugdje, čak i ne. Unatoč visokim cijenama, domovi za starije nude potpunu njegu za svoje štićenike, tako da se sve više ljudi odlučuju svoje majke, očeve, djedove i bake odvesti u starački dom. Nažalost, oni koji su svoju mirovinu zaradili u Bosni i Hercegovini, sebi to ne mogu priuštiti. Svetom misom koju je predvodio biskup u miru monsignor Ratko Perić, večeras je proslavljena 112. obljetnica župe Skopaljska Gračanica. Župa se nalazi na granici općina Uskoplje i Bugojno, a najteže uspomene nosi iz proteklog rata, kada su zajedno s pukom stradale i njihove svetinje. 112 godina župe je dosta dugo razdoblje. Vi ste puno toga prošli, i lijepoga i ružnoga. Kako je danas stanje u župi? Stanje, po meni sudeć, gledajući, stanje je dobro. Možda drugi ću, dobro je nama svećiti ispred crkve. Dobro jer je uz narod je. Uistinu ovdje ovaj narod je vrijedan narod, radi narod. Kroz ovih 112 godina tri svjetska su rata bila. Ovo je treća crkva. Ovi domovi koji vidite, sve je bilo razrušeno, uništeno, razgrađeno, ništa nije bilo. Kroz ovi zadnji od 98. godine povratka 9. evo do 2023. godine, odnosno 22. godine smo 23. zakoračili. Bogu hvala, evo da je narod svoj na svome. Ono što je najvažnije, Bogu hvala, narod je u miru, narod je u slozi, narod je u zajedništvu. Ono što je za nas, što je bilo, to jel, moramo polako zaboraviti. Gledamo naprijed, gledamo na budućnost, odnosno s ovim narodom. Kako narod gleda, tako gleda mi, jer vidi narod gleda na budućnost. Ono što Bogu zahvaljuje da je svoj na svome. Ovdje od 93. do 97. godine nijedne kuće nije bilo, nijedne obitelji, ljudi nije vratio, mržnje učinili na svoje, a Bogu hvala da je ljubav ponovno vratila na svoje. Danas je ova crkva, ova župa, kada se župnik ovdje prvi vratio, nastavio do Jure Gavranić, i onda je za njim krenulo, polako se i narod počeo vraćati. Sportski savez grada Mostara u četvrtak će održati godišnju svečanost i proglasiti najbolje sportašice i sportaše ovog grada u protekloj godini. Izbor će biti održan na osnovu ostvarenih rezultata i glasovanja žirija.
21. put po redu grad Mostar će proglasiti najuspješnije sportske kolektive u protekloj godini. Imamo 14 kategorija, 14 nominiranih kako pojedinaca tako i klubova. Imamo posebna priznanja za najuspješnije pojedince, za najuspješnije kolektive i specijalne nagrade za određena životna djela, isto tako kako za pojedince, tako i za klubove. Tako da, otprilike, to je ono o čemu bi i na koji način bi to sve skupa trebalo izgledati. Iz Sportskog saveza ističu da su proteklu sportsku godinu u Bosni i Hercegovini obilježili upravo sportski kolektive, ali i sportaši grada Mostara. Vi znate, ovo i sad na zadnjem proglašenju najboljih sportista Bosne i Hercegovine, da su sportisti iz grada Mostara praktično uzeli sve što se moglo uzeti. Tako da mi s te strane nemamo apsolutno nikakvih problema i možemo biti presretni i prezadovoljni na načinom da su ti pojedinci članice Sportskog saveza grada Mostara. Ono što bih još htio reći jeste ta infrastruktura koji se zadnjih godina zaista u Mostaru jako puno radi, jako se puno ulaže i sigurno da će sport u gradu Mostaru u budućem periodu imati još značajniji i veći i bolji iskorak u odnosu na ovo što je bilo prije. Predsjednik Sportskog saveza grada Mostara Senad Kevelj ističe kako će u budućem radu glavni naglasak staviti na amaterski sport u gradu Mostaru. Tu su događaji, primarni zadatak Sportskog saveza je ovaj amaterski sport, školska takmičenja itd. Znači zadnje dvije godine, odnosno prezadnje, zadnje dvije godine, to je bilo onako dosta zamrlo s obzirom na koronu, nisu se mogla odvijati ta takmičenja. Prošle godine smo to pokrenuli, veliki odziv i tako dalje. Ove godine bi trebali staviti akcenat na to, trebali bi to još više omasoviti. Na kraju krajeva svi ovi vrhunski rezultati i vrhunski sportisti potiču iz tog amaterskog, masovnog, tako da kažem, takmičenja. Mi ćemo na tome nastavit ćemo raditi, pružati finansijsku podršku svim klubovima, pojedincima, pogotovo ovim jako uspješnim, tako da kažem, vrhunskim sportistima. Za kraj vrijedi istaknuti kako će se proglašenje najboljih održati u četvrtak s početkom u 19 sati u hotelu Mepas. Na kraju još jednog dnevnika želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.